Istražili smo kako izgleda put vode od izvora do boce i zašto su neki izvori vode u Bosni i Hercegovini pravo bogatstvo. Prije nego što dođe u bocu, voda sa izvora Zlatarica se rosfrajnim, nehrđajućim cijevima šalje u velike tankove. Odatle se pomoću automatske pumpe i preko filterske stanice šalje u punjač. Boce je prije punjenja potrebno isprati čistom vodom. Nakon što boca bude detaljno oprana, slijedi njeno punjenje. Posljednja faza je lijepljenje etiketa. Do mašine za lijepljenje etiketa boce vozi pokretna traka. Sve mašine moraju raditi u potpunom vremenskom skladu kako ne bi došlo do zastoja. Zato je zadužena grupa visoko osjetljivih senzora, ali i budne oči radnika. Boce se pakiraju u termoskupljajuću foliju prije nego se skladište na palete. Boce sa čistom prirodnom vodom iz srca Bosne ubrzo će završiti na policama trgovina.